Tako da, Matica je bilo kulturna institucija, ali već je bilo kasnije. To kad se prošli. I vodeći sad su verovatno gledali na djelom Hrvatske i onda je Matica osnivala program kako će do zemlju, zato što dobili smo na naziv masovni pokret, jer je Matice bilo svugdje, tako da su u Maticu došli ljudi koji nekad nisu znali što. Uvijek ili da Matice, a ne Matica i pred Matica je bilo ključnu ulogu izmjestila. Ja vjerujem da će u uvjetima kad se stvore objektivne i prirodne pretpostavke za formiranje modernih organizacija za njihovo razvijanje, da će svaku mogu i da će ono samo predstaviti političku poziciju, a ne nekakva ozbiljna kulturnih faktora u Hrvatskoj. Inicijativa za osnivanje ogranka potekla je iz gimnazije u Šimu, to je ovdje isto i nas 14 smo potpisali tu inicijativu i uputili u Zagreb. Zašto smo čekali do 24. listopada? Jasno da je bilo sve u rukama općinskog komiteta. Mi smo imali taj inicijativu odbor i mi smo mislili da je to osnivali Maticu Hrvatsku Ligu. Međutim, tada je bila pokrenuta jedna velika kampanja protiv Veselice i Đorana, a Veselica je naš spomenuo. Dakle, da su ovi ljudi iz komiteta bili vraćali sa tim osnutom i osnutak je bilo u oči dana ulaska partizana u Sim 44.